S toplim vremenom opet smo puno na otvorenom u prirodi gdje su mogući susreti i s krpeljima. Oni pak mogu prenijeti ozbiljne bolesti, pa je naša Mija Franceković provjerila kako se zaštititi. S dolaskom sunčanog vremena sezona krpelja uvelike je u tijeku, zato danas razgovaram sa doktoricom Kosanović-Ličina. Evo, doktorice, kako se najbolje možemo zaštititi protiv krpelja? Pa najbolje se zaštititi prije polaska u prirodu na način da nosimo adekvatnu odjeću koja pokriva veći dio tijela, a da na otkrivene dijelove tijela stavimo repelent, sredstvo za odbijanje insekata. Kada govorimo o toj pravilnoj ili najbolje odabranoj odjeći, to bi trebala biti odjeća svjetlijih boja i ona koja pokriva dakle i ruke i noge i naravno na noge zatvorenu obuću. Zašto svjetle boje? Zato što da vidimo krpelja koji će hodati i tražiti najpogodnije mjesto za zarinuti se. Kako najbolje i najpravilnije izvaditi krpelja kada on dođe na kožu? Pa moramo znati da krpelj hoda neko vrijeme, tako da trebamo se prvo pregledati i onda na mjestima gdje nas nešto svrbi, peče, treba posebno obratiti pozornost i vidjeti je li to možda krpelj. Ako ga uočimo, odmah ga pincetom trebamo izvaditi van, bez ikakvog zakretanja, priljubiti pincetu što bliže koži i obuhvatiti krpelja i izvaditi ga van, a mjesto gdje je krpelj bio zarinut treba dezinficirati. Ako slučajno ostane nožica, ne treba ništa paničariti, to će tijelo samo izbaciti van. Eto, hvala vam puno na razgovoru, a vama bismo preporučili da prilikom boravka u prirodi budete posebno oprezni.